Vijesti iz bojišta govore o teškim prilikama u opkoljenoj Lašvanskoj dolini i o muslimanskim nastojanjima da presijeku spojnicu Vitez-Busovača. Napadi na viteškom bojištu traju u smjeru Buhinih kuća, gdje se vode ulične borbe. Pješačkih borbi ima i na Novotravničkom bojištu. Snažnom minobacačkom vatrom napadnuto je i Žepče i okolna naselja. Kako javljaju radioamateri, muslimani su ispalili nekoliko minobacačkih projektila na župni ured i crkvu u Novoj Biloj, gdje je smještena bolnica u kojoj više nema mjesta ni za jednog ranjenika. Zapovjednici hrvatskih i muslimanskih snaga u Bosni i Hercegovini, Ante Rosso i Rasim Delić, pod pokroviteljstvom zapovjednika UNPROFOR-a za BiH, Francisa Brikmona, sukladno pregovorima u Bonu, sastali su se u Sarajevskoj zračnoj luci i dogovorili da će odrediti modalitete obustave vatre, koja bi trebala stupiti na snagu 15. siječnja i biti potpuna. Započeće i pregovori o razmjeni zarobljenika i o vraćanju dva helikoptera armije BiH, koji su dva mjeseca blokirani u Međugorju.